Dođi mjeseče, letim iznad grada, kradem Bogu dane, prilazim mu često, uvijek molim, molim nešto, bilo ljubav, bilo novac, bilo što. Gledam kako plaču, kako traže mutnog pogleda, krvavih očiju, kurjačke horde, izgubljeni, ne znaju tko je tko, tko su oni, obični, ništavni. Po hladnom vjetru ližem oblake, hladne kapljice. Dan nestaje, dolazi tama. Dolazi sjajni vitez, dolazi moj dragi. Ponovno ja i on sami. U tišini noći volimo se. U soru ponovo odlazi. Ostavlja me samog. Ležim gol u travi, osjećam zimu, hladno je, bez njega, tako sam sam. Odlazi, ne okreće se, ostavlja me ko uvijek, zna da volim, zna da čekam. Mi smo jedno, dva magarca, služe svrsi, i ja, i on. Mi smo drugi, sami. Grlimo se. Noću pjevam sa pticama. Volim njegov pogled. Ležim na travi, gol koji uvijek. Osjećam miris, njegov dah. Volim kad me gleda. Gleda dok gutam jutarnju rosu. A on polako odlazi. Odlazi, moj dragi, moj mili. Širim se. Osjećaš li vodu potoka? Hladna je. Dođi. Kupam se. Dođi mjeseče. Dođi. Kupaj se. Priđi manijače. Želim te.